glavni zaključci su ili odluke ustroj hrvatskih muških liga u novoj sezoni, način kako će se te lige igrati, način kako će se protočnost vršiti po ligama gore i dole, dakle popunjavanje nižih liga prema gore, odnosno način ispadanja kako se onda od zgora prema nižim ligama određuje. Nadalje, usvojene su propozicije natjecanja za narednu sezonu, usvojen je prijelazni rok, time da smo između ostalog definirali da svi klubovi sudionici kvalifikacija za popunu viših liga do isteka, odnosno završetka kvalifikacije za više lige ne mogu imati pojačanja, nego da igraju sa istim igračima koji su bili u ovoj natjecateljskoj sezoni. Utvrdili smo voditelje liga, liste sudaca, liste delegata za narednu sezonu. To su nekakvi najznačajniji zaključci sa ove sjednice.